Gost novog dana je predsjednik saborskog odbora za obranu Franko Vidović. Gospodine Vidović, dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan i vama i hvala vam pozivu. Prije svega, recite nam još jednom, zašto ste osjetili potrebu jučer napustiti ovu sjednicu na kojoj je bio ravnatelj Vojno-sigurnosno obavještajne agencije? Prvo moramo se onda malo vratiti u povijest. Dakle, ja sam već dugo vremena kao zastupnik nezadovoljan radom agencije. Dakle, ajmo malo preciznije, od onog momenta kad su krenili praktički javni napisi o problemima u službi kroz tiskovine i tako dalje, to je datirano otprilike pa već nekakvih gotovo 2 godine. Od tog momenta upozoravamo na situaciju, dakle odmah nakon parlamentarnih izbora praktički, od tog momenta upozoravamo na situaciju u SOA-i. I to ne samo ja, više nas koji smo uključeni u tu problematiku smo upozoravali na to. Koji je onda bio opće doseg dakle, krešendo, tog rada kroz saborski odbor za obranu? Pa cijelo, dakle, saborski odbor za obranu nema nikakve veze sa tim. To je odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost, ne odbor za obranu. Dakle, po zakonu o sigurnosno-obavještajnoj zajednici, saborski odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost ima ingerencije nad službama, kao i nad policijom. Prema tome, sve što se nakon toga događalo, isplivale su afere sa dnevnicama, sa ovim, sa onim, pa onda to kulminiralo u jednom momentu sa zahtjevom predsjednika Republike da ravnatelj SOA-e podnese ostavku, što je ovaj napravio, i od tog momenta, to je prošlo već 5-6 mjeseci, od tog momenta mi imamo status quo. Zašto imamo status quo? Zbog toga što, evo, slušao sam sad i ministra obrane, kao ne postoji paket. Da li postoji paket? U stvarnosti postoji paket. Ne postoji u zakonima, ali sasvim je legitimno da predsjednik Republike želi razgovarati o svim imenovanjima odjednom. I po meni to je nekakav minimalan uvjet. Dakle, država mora biti ispred bilo čijeg ega, ispred svega. Ovo je interes države. I što znači uopće premijerova poruka, do kraja ovog mandata mi nećemo surađivati. Što ćemo u idućem mandatu? Ako ostanemo svi na istim pozicijama, ako predsjednik ostane predsjednik, premijer ostane premijer, što ćemo onda? Biti u talačkoj krizi oteti idućih 4 godine. Dakle, ja ne vidim tu dobru argumentaciju. Mislim da i jedan i drugi moraju zatomiti taj svoj međusobni odnos i staviti jednostavno državu, interese njenih građana iznad svega. Kakvi onda vidite tu tvrdnju ministra obrane da je on izvršio svoju zakonsku ustavnu poziciju, predložio novog ravnatelja Vojno-sigurnosno-obavještajne agencije? Ma čujte, dalo bi se o tome razgovarati, to je jedna konstatacija u zakonu koja se provlači već dugo vremena. Kao ministar obrane daje prijedlog, pa onda predsjednik vlade prihvati taj prijedlog, pa onda to uputi predsjedniku Republike. U tom svemu još sudjeluje i odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. Dakle, to je jedna procedura koja je vrlo upitne kvalitete, po meni. Sada je takva, kakvim vidite onda izlazak iz ove situacije? Pa ako je takva, to ne znači da je ne bi trebalo promijeniti na bolje. A mijenjanje na bolje bi bilo u ovom slučaju da predsjednik i premijer praktički kao dva čovjeka koji odlučuju o tome, da su oni ti koji o tome odlučuju, da se odbor izvijesti, a ministar obrane u principu ne bi trebao imati apsolutno ništa s tim. Ne zato što se sad radi o Banoviću, da se radi o bilo kome i o Kotromanoviću, o bilo kome koji je bivši, svejedno. Mislim da bi, radi se o obavještajnoj zajednici, praktički predsjednik i premijer su ti koji su potpisuju imenovanje i to tako treba i ostati, i njih dvojica isključivo o tome trebaju odlučiti i obavijesti odbor. Odbor treba imati ulogu kontrolora kao što i ima. Ako imaš ulogu kontrolora, zašto bi se onda izjašnjavao o tome da li je netko unaprijed dobar ili nije dobar? Pustiš ga, dakle njih dva su ga izabrali, a ti ga kontroliraš. To je to. Činjenica da sad imamo odnos kakav postoji, jedna od stvari jesu zaista imenovanja, no kakvim uopće vidite pitanje sigurnosti u odnosima u kojima postoji nesuradnja ili gotovo otvoreno neprijateljstvo predsjednika Republike i predsjednika vlade?
Pa čujte, dakle, to sad možete gledati sa više aspekata. Možete gledati, na primjer, da dio veleposlanika nije izabran. Da mi funkcioniramo na način da država jasno ne može artikulirati svoje interese prema van. Nemate osnovni alat, nemate ljude, nemate poluge. Što se tiče službi, evo, moram reći da mi imponira i pojava i stav gospodina Markića, koji svoj posao radi vrlo kvalitetno, bar po onom što ja znam, a neću reći da znam previše, ali znam dovoljno. Dakle, sva radi svoj posao onako kako ga treba raditi. Nažalost, ne možemo isto konstatirati za VSO. Dakle, ta nesuradnja između dvojice dakle, ključnih ljudi je problem. Koji na koji način problem. Konkretno kontrolira rad Vojne sigurnosne obavještajne agencije i Sigurnosne obavještajne agencije? Na koji način? Dakle, Sigurnosna obavještajna agencija, Odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost može ostvarivati uvid u njihov rad neposrednom kontrolom, dakle, odlaskom u samu agenciju, utvrđivanjem činjenica. Događalo se to također. Može preko izvješća ravnatelja, može konkretnim upitima. Dakle, postoje razne poluge i razni načini kako vi možete... A kada je riječ o vojno sigurnosno obavještajnoj agenciji? Jednaka priča. Kada je zadnji puta uopće izvršen bilo kakav nadzor ili analiza rada u vojno sigurnosno obavještajnoj agenciji? Pa moram reći, dakle, u radu odbora cijelo vrijeme dolaze i anonimke. Dakle, anonimne prijave, ukazivanje na nepravilnosti i tako dalje. To čak dolazi i meni u Odbor za obranu. Dio takvih predstavki, dio preusmjerim prema kolegama i prema kolegi predsjedniku iz Odbora za unutarnju, a dio sam obrađujem. Dakle, mi redovno, a vjerujem da tu govorim u ime kolege iz Odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost, redovito tražimo očitovanja po svim tim anonimkama. To je isto tako vid kontrole. Osim toga, imate godišnje izvješće svaki put kad vam zatreba izvješće ravnatelja u bilo kojoj situaciji, on se odazove, tako da imate više načina. Koliko ste primili pritužbi ili takvih anonimnih informacija o radu Vojno-sigurnosno obavještajne agencije i na što se one globalno odnose, na upravljanje, na financije, na Na više stvari, ne bi ulazio u detalje, ali na više stvari se odnose. Dakle, oni praktično, kad ih uzmete u nekom periodu od par godina, 2-3 godine, onda dobijete pa jedan solidan uvid u to šta ne valja u okviru službe. Koliko je za to odgovoran ravnatelj Vojno-sigurnosno obavještajne agencije? Pa ja ne mislim, dakle, ravnatelj u ovom slučaju, ja izuzetno poštujem gospodina generala Kindera, bez obzira na sve ove priče koje su se sad otvorile, mislim da njegova odgovornost je u toliko što nije uspio uspostaviti red unutar agencije. A sve ostalo, bez obzira, evo, čujem da je istraga protiv njega otvorena, ali ja ne vjerujem da će ta, evo, ljudski, ono, najiskrenije ne vjerujem da će ta istraga pokazati bilo što negativno za njega, da je on nešto napravio. Ja vjerujem da je on ispravan čovjek, ali nažalost nije uspio uspostaviti red u agenciji. Kako to onda sve djeluje na rad u službi, dakle, ako postoji čelni čovjek službe protiv kojeg se vodi istraga, ako postoji niz ovakvih predstavki i prijava, kako se onda i tko upravlja za to? Pa loše, ovog momenta ja vjerujem da je u okviru SOA, a to je vidljivo, kompletan nered. A to nije dobro. Nije dobro za sigurnost oružanih snaga Republike Hrvatske, nije dobro za ukupnu obavještajnu zajednicu, jer SOA surađuje i sa SOA, ni sa MUP-om, ni sa DORH-om i tako dalje, prema tome i sa vojnom policijom. Dakle, sigurno nije dobro za ukupnu sliku sigurnosti u državi. Još jedno pitanje koje je vezano uz vaš resor, a to je Saborski odbor za obranu. Ovih dana je objavljena informacija kako se uz Ukrajinu u ovom trenutku zemlja koja se najviše naoružava u Europi je Srbija. Kakvim vidite tu informaciju i je li i ona predmet rada ili bi trebala biti predmet rada Vojno-sigurnosno obavještajne? Pa ja ću vam reći ono što uvijek govorim. Dakle, Srbija je nama susjedna zemlja,
s kojom nemamo baš najsretnije odnose i najbolje odnose. Imamo povijest kako imamo, imamo i iskustvo da smo praktički ratovali, mada to nije ova Republika Srbija, ali jeste nekakva srpska politika. Prema tome, ono što ja zagovaram, to je povjerenje u same sebe i jačanje svojih sposobnosti. I o tome govorim cijelo vrijeme, manje me zanimaju susjedi. Dakle, susjedi su kroz povijest, ne želim sad širiti nekakvu fobiju, ali susjedi su kroz povijest iskazivali interes za dijelovima hrvatskog teritorija i ne tako davnu povijest. Ono što mi kao država trebamo raditi je jačati svoje sposobnosti, jačati svoje naoružanje i svakako zbog toga sam, to je jedan od možda najbitniji razlog zbog čega sam i podržao vrlo jasno nabavku zrakoplova, zbog čega sam podržao nabavku Bradleya i zbog čega ću podržati svaku razumnu nabavu naoružanja i u budućnosti. Koliko su koliko su ozbiljno provjerene izjave predsjednika Republike kako u nekim segmentima obrambenog sustava postoji ozbiljan problem sa nabavom primjerice topničkog oružja, streljiva i drugih stvari? Ja nemam detaljan uvid, on ima puno detaljniji uvid nego ja, ali ono što vam mogu reći ovako, da tu predsjedniku dajem za pravo, jer to je opet na tragu ovoga što i ja zagovaram. Dakle, vjera u vlastite sposobnosti u prvom redu. Mi jesmo dio NATO-a, mi jesmo dio Europske unije i dobro je da je tako i neka smo, ali jaki smo onoliko koliko smo sami zaista moćni i koliko smo sami jaki. Prema tome, mi u prvom redu, mi smo hrvatski političari, ovaj narod nas bira i moramo u prvom redu voditi računa o sigurnosti Republike Hrvatske i njezinih građana. Kao predsjednik odbora, kada ste zadnji put dobili izvještaj, primjerice o napretku u postupku nabave vojnih zrakoplova? Pa nema ni potrebe sad izvještaj, mislim, govoreći sad bi ja mogao igrati ono pozicijski pa reći nisam dobio. Nema ni potrebe za tim. Dakle, to je posao koji je sad trenutno u tijeku, potpisani su ugovori, definirani su termini, to je manje više sve javno objavljeno, prema tome nema ni potrebe za nekakvim posebnim izvješćima. A kada je riječ o upozorenju predsjednika Republike da prema onim podacima dostupnim iz javnosti se helikopteri koje je koristila hrvatska vojska sada doniraju Ukrajini, što je zamjena i koji su to resursi na koje će se oslanjati? Ja mislim da sam uputio odmah to pitanje prema Ministarstvu obrane. Dakle, vrijednost tih helikoptera je manja od 5 milijuna eura. Prema tome, to ne spada u djelokrug rada odbora. Dakle, odbor odlučuje bilo kad se nabavlja, bilo kad se otuđuje oprema veće vrijednosti od 5 milijuna eura. No, nije pitanje vrijednosti, nego pitanje je što će biti zamjena za resurse koji su dosad bili korišteni i za hrvatsku vojsku, za spašavanje, za mnoge akcije koje su bile važne. Ja sam zastupnik i predsjednik sam odbora. Odbor ima praktički ulogu također kontrolora u okviru oružanih snaga i ne moramo biti do kraja upućen u sve detalje. Vjerujem da za to vam postoji ova klauzula, odnosno odredba u zakonu nabave veće od 5 milijuna eura ili, dakle, mi ne moramo biti uključen u apsolutno u sve. Sa druge strane, dobar dio nabave je javan. Većina je javna. Plan nabave. Prema tome, ja vjerujem da ako postoji iole razna odgovornost, a vjerujem ipak da postoji, da ljudi koji vode ovog momenta sustav, da vode računa o tome. Ali vi kao predsjednik saborskog odbora nemate preciznu informaciju o tome koliko ne. Helikoptera donira i koliko helikoptera Hrvatska u ovom trenutku ne. nabavlja? Ne. Gospodine Vidoviću, hvala vam na razgovor.